Gotovo godinu dana pratimo napredak izgradnje niskoenergetske kuće u Zagrebačkoj Dubravi. Usprkos izazovima i nepoznanicama u ovom za nas novom načinu gradnje, ekološki osviještena obitelj Jelušić uskoro će useliti u svoju niskoenergetsku kuću. A ovako je izgledala protekla godina na gradilištu. Cijela ideja se počela ozbiljno razmatrati od strane Renate i mene onog trenutka kad smo shvatili da taj stan u kojem sad boravimo jednostavno nam ne odgovara. Ovaj projekt zbog kojeg ste vi danas došli, mi smo dugo promišljali. Htjeli smo zapravo naći jednog investitora koji je po nečemu karakterističan i gdje bi htjeli na neki način promovirati ovaj naš kompletan sustav. Evo, našli smo investitora koji ima jednu veću obitelj, dakle 3 djece, i ljudi su već dosta znali o našem materijalu jer su ljudi ekološki nastrojeni, dakle ljudi promišljaju o tome kako graditi i kako sačuvati okoliš, kako sačuvati svoja stabla na parceli. Nama nije bilo zapravo pitanje da li ćemo raditi niskoenergetsku kuću, nego u kojoj mjeri će ta kuća biti niskoenergetska. Da li će biti pasivna ili će biti malo sa labavijim nekakvim uvjetima. Na kraju se nismo odlučili za pasivnu kuću zato što želimo dosta imati veze sa okolišem, sa prirodom. Ne sviđa nam se onaj dio kod pasivnih kuća gdje je kuća hermetički zatvorena i prozračuje se samo ventilacijom. U Idrijskoj 53 na mjestu današnje moderne kuće stajala je stara kuća i njeno rušenje riješeno je u duhu zelene gradnje. Odvajalo se drvo, metal i stara cigla. Dio materijala dali su u dobrotvorne svrhe, a dio je kasnije iskorišten u izgradnji nove kuće. Otpad koji nisu mogli iskoristiti adekvatno je deponiran. Ovo je znači interesantno na ovom objektu što su sami vlasnici, odnosno investitori, tražili da se strogo pazi na odvajanje materijala i da se on reciklira na sve moguće načine. Znači odvajali smo drveni dio građe, znači krovnu građu, stolariju unutarnju, vanjsku, posebno na jedan dio. Znači jedan dio će ići drveni greda ponovno na ugradnju, jedan dio koji ne služi ničemu će ići za potpalu. Sav metalni dio su dali u dobrotvorne svrhe, ljudi koji su to htjeli iskoristiti da odvezu na neke deponije, nešto i zarade. Staklo se posebno odvajalo zato da može se odnijeti baš na deponiju stakla. Nakon što je s gradilišta uklonjen stari objekt, geodet je odredio konture nove kuće. Susjedi nisu imali pritužbi na postavljenu među, pa su izvođači krenuli s iskopom. Uskoro je izvedena i temeljna ploča debela 35 cm i teška oko 120 tona. Podrum kao armirano-betonska kutija ukopana u zemlju adekvatno je hidro- i termoizoliran. A potom je na gradilište dostavljeno ukupno 150 kubika itog blokova kojim su se zidale nadzemne etaže. Sustav gradnje niskoenergetske kuće još uvijek je novitet, no od osnovnih principa nije se odustajalo. Ne možete hidroizolaciju kvalitetno napraviti ako nije dobra podloga pripremljena, mora biti ravna, glatka i stabilna da se može hidroizolacija napraviti kvalitetno. Kompletno zidovi su također će biti zidani od itog elemenata, nosivih, kao i pregradni zidovi unutar objekta. Jedna specifičnost je to što su i međukatne konstrukcije će isto biti napravljene od itog bijelog stropa, tako da će kompletan objekt
u konačnosti zadovoljite sve moguće svojstva vezano za toplinsku i energetsku učinkovitost objekta. Vodilo se računa o orijentaciji kuće, izboru građevnog materijala, toplinskoj izolaciji, faktoru razvedenosti kuće, kvalitetnim prozorima i sl. Svi radovi, posebno u prvim fazama, izvodili su se pod budnim okom nadzornog inženjera, projektanta i voditelja radova. Nerijetko su u kontroli bili Renata i Marko. Iako je zima bila duga s puno snijega koji je usporavao radove, investitori su zadovoljni dinamikom radnje. Zimu su dočekali pod ravnim krovom. Debljina zidova iznosi 30 cm plus 20 cm termoizolacijskih ploča. Dakle, ukupna debljina zidova kuće je 50 cm. No za postizanje niskoenergetskog standarda važni su i kvalitetni prozori. Najveću opasnost za gubitak topline predstavljale su velike staklene stijene u dnevnom boravku. Rješenje je u troslenom izostaklu te dobrom brtvljenju prozorskog profila. Novost na tržištu su posebne trake koje štite od toplinskih gubitaka. Što se tiče otvora na ovoj građevini, oni su uobičajeno dimenzionirani, nisu preveliki, izuzev ovih otvora tu iza nas, a oni su orijentirani prema jugu, to su stijene dnevnog boravka i dole i gore, znači u ovoj etaži i gornjoj, i lijepo su dizajnirani i baš zbog toga što su orijentirani prema jugu i što je ovakva dobra stolarija, neće biti problema sa zaštitom toplinskom i svi drugi prozori također su u granicama standarda, znači kuća procentualno ako bi gledali ne odskače ni u kom pogledu od standardnog opremanja u odnosu na otvore i projektiranje. U unutrašnjosti kuće izvedeni su pregradni zidovi od Fermacell ploča. Odlična zvučna izolacija stanarima će osigurati privatnost, a toplinsko-izolacijska svojstva pridonijet će održavanju ugodne temperature u prostoru. Ovi zidovi mogu odoljevati vatri oko 90 minuta, a mogu podnositi velika opterećenja, što nam je dokazao i Miljenko. Kroz kuću provedene su elektroinstalacije. Zadatak investitora bio je samo definirati želje i potrebe glede položaja i broja utičnica, rasvjetnih tijela uređaja. Ostalo je u spretnim rukama električara. Vrijeme je da se razmišlja o instalaciji odmah kod projektiranja objekta samog. Sve kasnije se može promijeniti, ali poskuplje postupak. U sjeni rasvjetalih krošnji drveća koje su Jelušići spasili od rušenja završavali su se građevinski radovi vodovoda i odvodnje. Oko 50% pitke vode u kućanstvu koristi se za ispiranje toaleta, pranje rublja i posuđa. Za dio tih potreba Jelušići će iskoristiti sakupljenu kišnicu, a ona će prethodno proći kroz mehanički i kemijski sustav pročišćavanja. Čak i kišnica će se za ispiranje toaleta koristiti optimalno. Štedni vodokotlići koristit će samo 4,5 litara vode. Štedne mješalice i tuševi također će donijeti 50% uštede pitke vode u kućanstvu. Vodokotlić sam po sebi uzima vodu iz svojeg sustava. Sad, bilo to sustav napajanja putem nekakve cisterne koja će se napajati opet putem kišnice ili će to biti gradski vodovod, to je opet do samog cijevnog sustava i načina na koji će se on spojiti. Jedino što bi ja još tu rekao, ako će se napajati sam vodokotlić putem kišnice, tu su potrebni onda nekakvi dodatni filteri i pročišćivači koji bi trebali biti ugrađeni da ne bi došlo do oštećenja i onečišćenja samog plovka i ventila u vodokotliću. Instalacije pitke vode, grijanja i plina postavljaju velike zahtjeve materijalu cijevi. One moraju izdržati kako visoke, tako i niske temperature, pritisak i stanovito slijeganje kuće tokom vremena. S TC cijevima Jelušići su sigurni sljedećih 50 godina.
U unutrašnjosti kuće zidovi i podovi su spremni za završnu obradu. Žbuka se polagano sušila na idealnim vremenskim uvjetima i zidovi su sada spremni za soboslikarske radove. Podovi u kojima je postavljeno podno grijanje također su spremni za podne obloge. U nekim prostorijama postavljene su keramičke pločice, a uskoro počinje slaganje parketa. Možemo slobodno otići na godišnji, jer evo svako zna svoj dio posla koji mora završavati. I ono što je najbitnije, dok budemo bili na godišnjem odmoru, imamo tu ljude koji će nas, ajmo reći, zamijeniti u tom nekom koordinacijskom dijelu. Do useljenja ih dijeli tek oko 2 mjeseca, a pred njima je najkreativnija faza uređenja interijera.